Hvala lijepa, srdačan vam pozdrav i hvala na dolasku. Kao što znate, vjerujem da znate, mi već nekoliko godina provodimo projekt Regionalnog centra kompetentnosti u ugostiteljstvu i turizmu. To je projekt čijeg je nositelj ugostiteljska škola u Opatiji. U Republici Hrvatskoj imenovano je 25 regionalnih centara kompetentnosti u pet različitih sektora. Jedan od sektora je ugostiteljstvo i turizam i tu smo nositelji kroz evo spomenutu ugostiteljsku školu. Projekt se sastoji od dva dijela. Prvi dio se zove karijera i on se odnosi na ulaganje u zgrade, odnosno u prostor i opremanje. Mogu istaknuti da su radovi na ugostiteljskoj školi u tijeku, znači taj dio projekta se provodi u cijelosti i on zajedno sa partnerima iznosi gotovo 30 milijuna kuna. A ono o čemu ćemo danas govoriti, evo ravnateljica i ja, je drugi dio projekta koji se zove Recept i koji je vrijedan 58, gotovo 59 milijuna kuna. Znači ukupna vrijednost projekta je Regionalnog centra kompetentnosti ugostiteljske škole u ugostiteljstvu i turizmu je gotovo 90 milijuna kuna, odnosno 12 milijuna eura. Prvi dio projekta ulaganje u infrastrukturu i opremanje financira Ministarstvo regionalnog razvoja, a drugi dio projekta financira Ministarstvo turizma i Europski socijalni fond. Znači 100% je financiranje. Mi smo kao Primorsko-goranska županija, kao partner, kako je došlo do povećanja cijena u građevini iz proračuna, odnosno iz rebalansa proračuna, osigurali dodatnih 1.700.000 kuna za završetak radova. Toliko je bila viša javna nabava, završena javna nabava. Financirali smo projektnu dokumentaciju i u ovom dijelu recepta, evo upravo je u proračunu, prijedlogu proračuna, pomoći ćemo predfinanciranje, odnosno osigurati održivost projekta mi kao Primorsko-goranska županija. Inače, samo vrlo kratko, regionalni centri kompetentnosti, centar izvrsnosti strukovnog obrazovanja, osposobljavanja, govorim sada o receptu, usmjeren na metode poučavanja koje će biti drukčije do sada, osposobljavanje, usavršavanju i koje je temeljeno na povezivanju obrazovnog, javnog, privatnog i civilnog sektora. Znači, ključ regionalnog centara kompetentnosti, odnosno njegov cilj, je povezivanje škole, ugostiteljske škole sa tržištem rada. Evo, i na tome će razvijati ugostiteljska škola u cijeli koncept regionalnih centara. Samo ću istaknuti da smo mi i našu školu srednju i u Crikvenici i na Krku i na Lošinju uključili u projekt regionalnih centara, tako da su i oni od ovog iznosa dobili jedan određeni iznos i za uređenje infrastrukture i za ove, kako mi nazivamo, soft aktivnosti koje se odnose na usavršavanje, osposobljavanja i slično. Evo, nije jednostavan projekt, nije ga jednostavno niti za razumjeti. Evo, ako bude pitanja, stojim vam na raspolaganju. A sada o sutrašnjem događanju. Ravnateljica Sibila Roth, on se organizira u sklopu projekta Recept. Tako je. Evo, znači, lijep pozdrav svima. Naša škola kao regionalni centar kompetentnosti u sektoru ugostiteljstva i turizma organizira taj sutrašnji sajam. Sajam se zove Sajam karijera u turizmu i to je sajam koji će trajati od 23. do 25. studenog 2022. u Grand hotelu Adriatic i cijelu organizaciju
snosi tim koji, evo na čelu sa voditeljem projekta Almirom Maslićem, koji organizira taj sajam. Fokus sajma je povezivanje ugostiteljske škole Opatije i tržišta rada, odnosno povezivanje gospodarstvenika sa učenicima i omogućavanje njihovih poslovnih koraka koje bi mogli obavljati nakon što završe srednjoškolsko strukovno obrazovanje, i u tome normalno najviše mogu pomoći gospodarstvenici, odnosno budući poslodavci. Ovaj sajam kroz 3 dana obuhvatit će oko 150 učenika, 20 nastavnika naših i partnerskih škola, kao i izlagače sa područja Liburnije i šire, i normalno Fakultet za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu, kao i Hrvatski zavod za zapošljavanje, koji su također naši partneri na projektu. Na ovom sajmu fokus će biti i organizacija okruglog stola, gdje ćemo imati i radionicu sa gospodarstvenicima, i gdje ćemo obuhvatiti temu o poboljšanju uvjeta i kvalitete praktične nastave, što je izuzetno bitno za naše učenike, kao opet se vraćamo i za njihove poslodavce, odnosno gospodarstvenike, i želimo da ta praktična nastava bude što kvalitetnija na obostrano zadovoljstvo, a imat ćemo i okrugli stol na temu stipendiranja, što je isto vrlo važno i za naše učenike i za poslodavce, a i normalno za budućnost nakon što završe naši učenici školu, jer smo došli do toga da čak neki ne žele prihvatiti stipendiranje iz razloga jer im poslodavci daju neke malo teže uvjete, odnosno dugoročni ostanak kod njih kao zaposlenika. Međutim, i to se sve mijenja. Gospodarstvenici su shvatili da moraju i oni biti fleksibilniji, i na neki način naša suradnja je, ja moram priznati, sve bolja i bolja. Govorim o našoj Liburniji. I sutra će se uključiti, odnosno pardon, u srijedu će se uključiti, i eto sutra, sad već sam se izgubila, će se uključiti i Mileni hoteli, a Madria hoteli, koji su u stvari jedno te isto, Liburnija, zatim Jadranka sa Lošinja, uključit će se Valamar, koji je također naš partner, Katarina Line, isto naš partner na projektu, Hilton, Rijeka, Costabella Beach Resort Spa, dosta smo prikupili, restoran Ružmarin, restoran Roko i tako. Naravno, ljudima sad se pripremaju za buduće nadolazeće praznike, pa je svima vrlo nezgodno ovo vrijeme, ali mi opet mislimo da je to i dobro vrijeme, jer onda se vidi koliko nedostaje radne snage i koliko je u stvarnosti važan ovaj regionalni centar kompetentnosti i ovo spajanje škole i tržišta rada i sve ono dobro što mi imamo, odnosno najbolje, to su naši učenici koji onda se i pokažu tako na praktičnoj nastavi, i gdje naši gospodarstvenici stvarno budu zadovoljni kada dobiju veliki broj učenika na praksu. I moram priznati da smo ove godine izuzetno zadovoljni sa upisima, gdje smo upisali sa 2 razreda manje nego što smo imali prošle godine. Imamo puno više djece, to je 311 učenika trenutno, i najbitnija stvar je da smo upisali jako puno konobara i da još uvijek dobivamo zamolbe za upis u konobarsko zanimanje, što je stvarno ove godine hit, jer je to bilo u velikom upadanju zadnjih par godina, i zato se i nadamo da će naša Liburnija i naša Primorsko-goranska županija sa ovim upisima i sa budućim upisima u regionalni centar kompetentnosti, odnosno ugostiteljsku školu Opatija, stvarno dobiti na brojnosti i na kvaliteti djece koja će završiti školu i uputiti se na tržište rada u, evo ja se nadam, naše hotele u našoj županiji. Evo,
Hvala ravnateljici. Možda samo još informacija koliko sati sutra je otvorenje sajma? Sutra je u 12 sati otvorenje sajma. Za vrijeme poluvremena. Hvala ravnateljici. Imali pitanje možda?